Dinamo, to sam ja, godinama kliče, bez pretjerivanja, najomraženija osoba Lijepe naše. Mislim da bi on puno toga dao da stadion skandira njegovo ime. Vlasnik je najeminentnijih domaćih nogometaša. Pa njemu bi bilo bolje da nije u Dinamo nego pa šta bi njemu falo da je u agenciji ostao? U vrijeđanju i psovanju nema mu ravnog. Zdravko, pokvario te novac. Pokvario ti je srce i obraz je pokvario novac. A sebe smatra prvakom svijeta u pomaganju drugima. Zdravko Mamić nije čovjek koji bi imao viziju. To njemu, dragi Bog, nije dao. Pa da, ja sam vizionar. Vi ste svi amateri. Mamići, porijeklom iz okolice Tomislavgrada, davnih poratnih godina doselili su se na bjelovarsko područje. Oni su se tu skućili gore u Novoseljanima, nekakvu kuću su se sklepali. Otac njegov otišao za Njemačku, u Minhenu imao lokal, gore se borio ko tigar, tako da je povremeno i Ujna odlazila gore, Zdravkova mama. Zdravko Mamić se znao puno puta hvaliti kako je on bio radnik već kao od malih nogu, kako je radio, kako je zarađivao novce. Ovdje je znači dolazio zarađivati dnevnicu, radio je fizičke poslove na utovaru, bilo to cigle, ugljena ili nekih materijala što se za ogrevno, znači drva. Ja ga poznam kao mladog čovjeka, punog srca, entuzijazma, iz jedne pozitivne obitelji. To je jedan mladi čovjek koji se probijao kroz život i koji je u nogometu zapravo vidio nekakvu svoju svrhu. Dva najstarija brata Mamić, Stojan i Zdravko, upisali su se u bjelovarske nogometne juniore kod Rajka Flaka. Moj otac bio trener mladosti iz Ždralova i tamo je najstariji brat Stojan počeo igrati nogomet. Moj tata je prepoznao njegov talent. Nakon toga je došao i Zdravko i on je pokušao, međutim nije uspio napraviti tu tako dobru karijeru. Zdravko kao nogometaš je bio vrlo prosječan. Možda nije imao brzinu, recimo, ko brat njegov, ali glavu je imao strašno. Ali kao funkcioner, kao Dinamov direktor, sigurno će biti u povijesti zapisan kao jedan od 3 ili 4 najvažnija čovjeka. U Zdravkovoj 12. godini otac Josip rekao je zbogom radu u Njemačkoj. Umjesto u Bjelovaru, obitelj će se skrasiti u zagrebačkim Sesvetama. Tamo je otac pokojni Zdravkov pitao mog oca da li bi se to možda isplatilo. Moj otac je rekao da apsolutno Stojko ima potencijala i kada se vratio otac iz Njemačke na kraju, preselili su se u Sesvete i tamo su živjeli, počeli karijeru i tu je ta počela priča o obitelji Mamić. Do škole, druge gimnazije u Križanićevoj, Zdravko ipak mora potegnuti do Zagreba, baš kao i kasniji mu kolega iz HNS-a. Jedanput u tramvaju od Draškovićeve do Kvatrića neka trojica su počeli maltretirati jednu djevojku i onako hrabro sam je uletio među njih trojicu i izbacio ih je iz tramvaja. Međutim, on je, ja mislim, nakon 2. ili 3. godine gimnazije odustao, već je njega povukao taj njegov nemirni duh i taj trgovački gen. Navodno, već u prvoj godini punoljeća Zdravko počinje ozbiljno raditi i zarađivati. On je bio trgovački putnik u TK Zaječar. I tamo negdje 84. je prešao u Lesno-Slovjan Gradec, isto za putnika. Prodavao je one za HTZ opremu, bio je prvi. Onda je otišao u Lesnu, onda je u Lesni probio plan već nakon 3 mjeseca sa svojom sposobnošću
ali za putnika ne. Zdravko je bio prodoran, tako da su mu se vrata otvarala svugdje gdje god bi došao. Bio dosta šarmantan i tako znao i šarmirati svaku tajnicu, svaku direktoricu gdje bi ga pustili normalno s poklonom, s ovim, sa smiješkom i tako dalje. Ja ne znam šta je to čudno. I već tada pokazuje sklonost dvijema disciplinama, pomaganju i lumpanju. A trebali su naprije nešto, nikad se baš to pričao, naprijed, onda bilo za vreme Velesajma, to je bila ludica, nisi mogao mjesto rezervirati negdje u nekom restoranu, nisi mogao za spavanje, on je sve to rješavao lijevom rukom, ne. Uvijek je se dobro oblačio, bio je dobar plesač, tako da su ga volile dosta žene i padale i to sve, makar se on tu dosta dobro branio. Bili je lud za Mišom Kovačom i sad je isto za Mišom Kovačom, tako. I onda smo znali, naprimjer, da krenemo u Slavoniju i kupimo nova kazeta izađe. Nova kazeta i mi je pustimo do kad se vraćamo natrag, mi to pijamo bez kazete. Mi smo živjeli u najljepšoj državi na svijetu koja se zvala Jugoslavija i koja je bila bez granica. Kad već od aktivne nogometne karijere nema ništa, Zdravko se travnatom terenu približava s boka, uklizavši s tribina do bijeloga šala. Napravio veliki posao sa stiroporom. To je koštalo neku smiješnu lovu da bi frajer to posle tekme bacio, recimo, ali mogu na tom sjediti, ne znam, stavi stiropor i novine i ko gospodi, nema nikakvih obaveza, ne mora nositi nikakav jastuk i keti, ja znam, ne. Onda je bio Dinamo u modi, onda se s Dinamo išlo stalno 50 ljudi, ne. Mario Mihaljević, Pjer Vukelić, Tomica Babilonac, svi su išli te utakmice gledati. I tako i onda Zdravko. I to je ta bila ekipa koja se stvarala oko Čire, ne. Ja sam Mamiću napravio sretnu mladost, a Mamić Čiri Blaževiću nesretnu starost. To je dijagnoza odnosa Mamića i Čire Blaževića. Nije mogao bez njega. On je govorio ko on, hodao kao on. Pa on parkira auto tamo ispod one zapadne tribine kod stepenica, isto kao Čiro ukoso. Svi auti fino parkirani. I danas, evo, pogledajte, otiđite, vidite njegov auto. Zdravko Mamić je bio zastupnik svog brata Stojka koji je bio dobar nogometaš i želio ga je servirati Čiri Blažević. No kako je Čiro imao svoje ideje i kako nije vjerojatno ozbiljno shvaćao baš svakog igrača kojeg su mu ponudili, ali u svakom slučaju Zdravko je umjesto brata uspio približiti sebe. Da je išao bajneta na mene, on bi stao pred mene. I moj vidi kako sam ga tretirao kad sam takav dojam imao. Tako me općinio. Pokušao je Zdravko općiniti i zgodniji dio Čirine obitelji. Barbara, Čirna, starija, i zgodno, jako zgodno. Idemo mi u Osmicu, u Bukovačku, to je kafić jedan. Kaže, šta misliš, prijatelju, da ja ipak zaofiram ovo činom? Ma velim, bleso, šta ti je, okani se toga, šta vi ste prijatelji. Joj, ko bi nam bio ravan, zamisli, mene ovako zgodna i nju ovako, pa velim, ja, pa oprobaj ako ide. Općinio je Zdravko i navijače, barem u ono vrijeme. Zdravko je imao određeni utjecaj kod jedne dosta važne grupe, sesvetske grupe navijača. Dosta brojne. Neki krugovi su htjeli se obračunati sa Čirom, sa predsjednikom Vrhovcem i sa direktorom Perom Zlatarom. Onda je Zdravko napravio akciju i ta sesvetska grupa je ispisala transparentne Čiro, Vrhovec, Zlatar i na taj način modelirala već tada razmišljanje Zagrebačke nogometne publike da se podrži ta trojica ljudi umjesto ovih takozvanih pučista koji su nešto rovarili protiv njih. Sjećamo se one priče iz Banja Luke kad je Bojsima nosio sendviče i također to su te stvari gdje stalno je bio oko Dinama i stalno je on tražio vjerojatno put i ulaz. Dinamo to je njegova prva ljubav i najveća ljubav. Znači voli familiju i sve, ali Dinamo je na prvom mjestu. Prijateljstvo između Čire i Zdravka okrunjeno je kumstvom kao vrhuncem dotadašnjeg privatno-poslovnog odnosa. Uvijek je bio čovjek od Čirinog povjerenja. Pa zamislite da on skuplja novac za transfer Marka Mlinarića da ne ode u Hajduk. On je došao kod mene u lokal i tražio me lovu da posudim, uvezim linke
I on veli 100.000. To je bilo 100.000 maraka je trebalo, slušaj me. A onda si ti mogao za 100.000 maraka kupiti lokal. On je to tak rekao kao da je to ništa. Ti stari, znaš on. Ako mu Čiro kaže dovedi ga u Francusku, da se priključi pripremama, dovedi ga u Pariz na turnir, taj posao će obaviti Zdravko Mamić. Ako 1991. godine Zdravko Mamić odigra jednu od važnih uloga u povratku Čire Blaževića iz Soluna u Dinamo, onda očekuje vjerojatno neku nagradu. Ako Zdravko Mamić odradi za Čiru posao u privatizaciji Dinama, preko bjelovarske česme, koja je dala nešto novaca, ne znam koliko, zato govorim nešto, i montaže koja je dala također nešto novaca, onda su to zasluge koje se ne mogu ignorirati. I Čiro Blažević za nagradu mu daje poziciju direktora Dinama. Privatizacija drvne industrije Česma i danas je, kao i većina privatizacije u Hrvata, pod velikom sumnjom. Tome su pridonijele i bjelovarske priče iz kuloara o ulozi klana Mamić. Česma je propadala kao jedan veliki gigant bjelovarski gdje je radilo 1500 ljudi, nije to mala brojka za ovaj grad. Znači oni su na taj način došli u ratnim zbivanjima do dokumentacije od Česme i falsificirali su dokumente i zalagali su poduzeće za razne kredite što im je omogućavao Petar Radaković, bankar. On je napravio novce i nevezano za Dinamo. Policijski trag postoji da je on uzeo novac što su prodali imovinu Česme, prodali su dionice, strojeve i postoje kao da je on posudio Dinamo novce. I sudjelovao je ne samo Zdravko Mamić, sudjelovao je Božo Mamić i cijela ekipa Mamića, rodbinski je to bilo otimanje poduzeća. Za razliku od trenera svih trenera koji je svojom čirolijom opčinio i vrhovnog poglavara, Zdravko Mamić kod Tuđmana nije dobro kotirao. Nije ni ovaj kod njega, naročito nakon preimenovanja kluba u Hašk građanski, odnosno NK Kroaciju. Naravno, to je bilo nekakvo vrijeme kada je to bio jedan od najvećih problema u državi, vraćanje imena Dinamo. Nazvao me Zdravko Mamić. Kad se vraćaš iz Pariza, vraćam se sutra, da li bismo se mogli naći? Ovdje sam sa jednim čovjekom, nećeš mi vjerovati s kojim, sa Zlatkom Canjukom. Nakon toga smo se zaista našli u kući u Markuševcu, u kući poduzetnika Šelendića, gdje je Canjuga rekao da li bismo mogli vratiti Dinamovo ime. Naravno, predsjednik Tuđman je tada već bio na smrtnoj postelji i miševi su digli glavu. Canjug je rekao, mene zanimaju izbori su, mene zanimaju glasovi. Zdravko je rekao, ja bih htio biti direktor Dinamo. Canjug je otišao, onda je preuzeo Barišić i tu je ta priča počela. Ne? Prvo je ušao kao Siemens, pa je oporavak, pa je SDP promjena vlasti, ali ja mislim da je on zapravo od te 2000. polako planski ulazio u klub, potiho, po godinu, 2, 3. Pa ko zna za plaka čovječe Boži 40 godina bez kućeta i mačeta, niti ima žene, niti ima djece, ništa, nesretan čovjek, pitanje dana kad će se obisiti. Kratke izlete u NK Osijek i Sisačku Segestu Zdravko zaključuje u drugoj polovici 90-ih, direktorskom funkcijom u Sesvetskoj Kroaciji i uvertirom za povratak u Dinamo na velika i važna vrata. On je dokazao sebe 2000. kad je ono bio otišao iz Dinama i uzeo je Sesvete. Kad se je išlo da oni upadnu, ja mislim da je to bila druga liga, za drugu ligu, to je onda bilo muzika na terenu, to se ulazilo, to se slavilo. To su strahote, to treba doživjeti, to treba vidjeti. On je uzmao Sesvete, ušao u prvu ligu, niti je ušao u prvu ligu, 2000. Kad je uzeo sve te igrače, kad su bili kao otpisani od Dinama, Abramović, Zahora, Leko, kad ih je sve uzeo, Šarlija i ovo. Sve ih je uzeo, onda je imao svoju agenciju. I onda je počeo s tom agencijom. Prije konkretnog preuzimanja uloge, on je imao tu svoju nogometnu agenciju, tu je bilo dosta talentiranih igrača, tu je bio naravno i Eduardo i svi su to kome smo je bio za kondiciju.
Mamić Sport Agency, kako se zvala, bila je prva agencija takvog tipa. Sklapao je građanske ugovore sa igračima pod raznim okolnostima koji su bili nepovoljni za igrača, za njega povoljni. Zdravko je ulagao u te igrače puno novca. Na jednom času imao 50 igrača. Znate koliko ih je uspjelo od tih 50? 3. Koliko je uložio u Zahoru? Pa stan, pa auto, pa ovo, pa Zahora stan? Zahor je ništa, na njemu izgubio. Ključna stvar je ta prodajača odluke Eduarda Modrića, gdje on zapravo nakon Balabana, vjerovatno i on, odnosno kao nekakav zastupnik, ta agencija njegova koja je poslije otišla i prepisana na sina, je i zaradila dosta dobar novac. Čak imamo da je 2010. njegov sin bio menadžer kluba, menadžer određenim igračima, gdje postoje popisi tih igrača, tu su gospodin Modrić, ima još istaknutih igrača, ali gospodin Modrić je jedan od najistaknutijih, on je sam izjavio da je njemu menadžer Mario Mamić. To kako on zna prodati igrača, pa to ne zna niko. To da su ovi drugi klubovi pametni koji se prodaju, pa njemu bi trebali doći i zamoliti ga, nakloniti mu se do poda i reći daj Zdravko ti prodaj tog igrača. Pa Mamić je direktno odveo u raj svakoga klinca koji je ovdje bio u Dinamu. Navijači mu danas zamjeraju što je rasprodao momčad iz 2007. godine koja je bila zaista dobra i neki igrači danas igraju Bayernu, Realu i tako dalje. Mislim da to nije bio čak loš potez. On je prodao najbolje igrače, zaradio 50 milijuna eura, financijski stabilizirao klub i mogao je krenuti dalje. Jednako brzo kao i igrače, Zdravko mijenja i trenere. Ja sam otišao u 11. mjesecu 2012. On je do 11. mjeseca 2013. su bile 4 promjene na klupi. To je njegov najveći hendikep. Jednostavno, on sa svakim trenerom ulazi sa željom da taj trener bude dugoročan. Vaha mu je bio isto super, ne? Do jedne situacije di se, šta znam, i on isto malo obahatio, Vaha. Ja sam napravio ovo, on je napravio ovo. I ja sam... U sred noći, u 1 sat ili 2 sata u noći zove Zdravka i kaže da mu ne radi televizija, ne mre gledati Bayern i ne znam s kim je igrao, jer može koga poslati. I šta Zdravko na to, nađe čovjeka, pošalje ga tamo i u 2 sata ide na krov i antenu radi ne znam šta. Napravio sam od sebe kretene. Sa svim trenerima, uključujući mene, nije radio ugovor na 6 mjeseci niti na godinu dana. Nego je radio na 2 godine, na 2,5 i 3. On je sa mnom mjesec i pol dana prije nego što me smijenio, produžio ugovor za dodatnih godinu dana. No samo 2 mjeseca nakon povećanja plaće i produženja ugovora, Čačić je napravio za Zdravka neoprostivu grešku. Izgubio je od Zagreba i Čire kao trenera. Uoči utakmice je došao da im čestita za dobru prezentaciju koju smo igrali protiv Porta, iako smo izgubili. I onda je rekao koliko je važno danas dobiti utakmicu. Prvo protiv njegovog najvećeg neprijatelja Čire Blaževića. I onda on tu malo povukao pitanje oko Zagreba, oko toga da bi mi tu utakmicu trebali odigrati, ili da je to važno. I na kraju dao igračima do znanja da danas igraju za njega. I danas ćemo pokazati koliko ga vole, jel? Napravili ste monstruma od mene. Od čestitnog, poštenog čovjeka. Prvak prodaje igrača za sebe kaže da je i prvak svijeta u pomaganju ljudima. On je s jedne strane humanitarac, on je pomogao puno ljudi u životu, je on i puno svog novca dao. To morate doći u Maksimir pa vidjeti koji je to red od ranog jutra. Od ranog jutra. Od ljudi koje nikad nisam u životu vidio, do ljudi koji su nekada participirali u klubu na ovaj na onaj način, naše legende nogometne, i ne postoji niti jedan kojem je on zatvorio vrata. Pogotovo stari ljudi, njima strašno puno pomogne, a da ne pričam i prijateljima i ovo, to nema kraja pomoći. Mene ono što smeta, to sve Dinamove pare što on daje, a ispada da on daje. Mea culpa. Mamić prvi puta ulazi u vodstvo kluba iz Maksimira davne 2000. godine.
3 godine kasnije izvršni je dopredsjednik, a neformalno i jedini gazda u Dinamu. Od tada pa do danas, malo službenim te uglavnom neslužbenim metodama, izgradio si je status vladara hrvatskog nogometa i Hrvatskog nogometnog saveza. Malo je tu i on krenuo u dobar odnos sa Vlatkom Markovićem, gdje je naravno i Damir Vrbanović. Dinamo je tu postajao sve jači i jači, Hajduk sve slabiji i slabiji. Mnogi čelnici Hajduka su radije spuštali glavu i prihvaćali ono što je Zdravko želio, što je naumio, a na taj način su sebe degradirali po pitanju ostvarenja rezultata. On je vjerovao u svoju momčad i u svoj sportski uspjeh, ali je naravno, ja mislim, činio sve i u tim okolnim nekim pričama i radnjama da i HNS bude bliže njemu, ne? Da je prije vremena Vlatka Markovića spakovao u grob, da je podijelio karte kako je on htio i normalno moralno zadužio, jer on došao na poziciju da odluči o svemu. Utjecaj Dinama u strukturi HNS-a, njegov osobni, je takav da može i sa podizanjem tona u određenom trenutku natjerati one koji sjede do njega da misle isto kao i on. Bježi smeće tamo jedno. Vlatko Marković, ondašnji predsjednik, ga je respektirao. Ne bih rekao da ga se bojao kao što ga se danas Šuker boji, ali ga je respektirao, dok ga se gospodin Srebrić, glavni tajnik, jako bojao, drhtao pred njim. Pa jer sam to ja rekao, jer sam ja pametan, a vi ste glupi. Svoju moć Zdravko je javno pokazao uoči i na samoj izbornoj skupštini HNS-a 2011. godine, boreći se rukama i nogama protiv Markovićevog protukandidata Igora Štimca. Možda mjesec i po dana prije same izborne skupštine, kad smo se sreli prije utakmice nogometni klub Split i Dinamo u Parku mladeži u Splitu, rekao sam mu da sam mislio da je mudar, ali da izgleda da nije, jer da je pametan, onda bi podržao moju kandidaturu sa rukama i nogama. Bi glasao za nju, jer jedino mu je to, smatrao sam, nedostajalo da dobije potvrdu vrijednosti kvalitete svoga rada u Dinamu. Rezultat je bio 25-24. Zna se da se radilo o lopovlucima i prevari, jer je to kasnije i sud svojom presudom potvrdio. A u povijest će ući ona njegova izjava. Nećeš razbojniče jedan! Mislim da u toj izjavi ima puno simbolike i zapravo je jedna paradigma za sve odnose u hrvatskom nogometu. Njegov strah od mene kao predsjednika HNS-a je dolazio prvenstveno iz njegovog promišljanja kako moja namjera dolaska na čelo HNS-a ide isključivo s razlogom oduzimanja privilegija Dinamu koje je uživao u HNS-u u to vrijeme i davanja tih istih privilegija Hajduku. Mene je tamo fasciniralo kako se on borio za te svoje pozicije, poput onog razjarenog lava. I mislim da je bio svjestan da ako izgubi tu skupštinu, da će mu onda biti ugrožena i pozicija i vrlo brzo i pozicija u Dinamu. Vlatko Marković nije se dugo zadržao na čelu HNS-a. Zamijenio ga je Davor Šuker. Štimac je pak dobio utješnu funkciju. Davor Šuker postoji izbornik, odnosno predsjednik Saveza, zato što je to tako Zdravko odlučio i nemam tu neku dilemu da lutni vladar hrvatskog nogometa. Šuker bi bio sretan kad Mamića više danas ne bi bilo u hrvatskom nogometu. Mi smo imali razgovor potpuno na drugu temu. Tema je bila ministar Jovanović. U završnici svega toga Zdravko me pitao kakve su tvoje namjere i šta planiraš raditi, na što sam ja odgovorio da je moj put trenerski i da ću ići da imam nekakve razgovore po pitanju trenerske budućnosti i vjerovatno van Hrvatske, naravno. Na što je on postavio pitanje bi li te interesiralo biti izbornik hrvatske reprezentacije. Snosim odgovornost. Zovne me. I kaj kume, mi smo se odlučili, ja znam da on odlučuje, da ti budeš izbornik. Ja kajem kume, gledaj kako ja imam
ponudu iz Irana. Pa kaže da je tu ponudu, molim te, sad si operirao kičmu, tako on govori. Sad si operirao kičmu, odjebi taj ugovor, ja u Iran, ponesem neke potvrde da nisam 100%, jedva raskinem to što sam raskinuo, vratim se, on uzeo štimce. Meni je krivo što je moj Čiro toliko ljud što on nije bio izbornik. Ali mi je neobjašnjivo mi je kako bi sebe opravdao za dogovor s Mamićem, a meni nije mogao oprostiti zato što sam ja pristao biti izbornik. Ja dođem kod njega i kažem, pa Zdravko, šta ti je bilo da mene tako z***eš? A on meni govori ovako. Zamisli šefe koliko tebe voli onaj Štimac. On je mene pitao kad bi, bilo bi dobro da Čiro bude uz mene. Ja sam mu rekao, ne možeš, uzeo si Bokšića, ne možeš Čiru. Onda kad mi ide mater, ja se pokusni jade. Ja vjerujem da je Niko Kovač došao na poziciju izbornika kao i svi prethodnici njegovi od Slavena Bilića preko pod utjecajem ili pod kapom ili pod nekakvom ingerencijom Zdravka Mamića. Ajmo! Za razliku od Čire, Maminjo nikada nije savladao umijeće komuniciranja s javnošću. No taj je odnos prilično patološki. Temelji se na međusobnoj gladi za uvredama i želji za što boljom naslovnicom. Đubre! U jednom trenutku se bila stvorila među novinarima volja da se solidarno djeluje i da se Mamića kao nekog ko ne pripada civiliziranom društvenom diskursu jednostavno ignorira. Zdravko je zanimljiv medijima, magnet je i apsolutno ima moć. Ja ne znam da sazove on pres konferenciju u 12 sati i Zoran Milanović. Nisam siguran gdje bi više novinara bilo. Novinari su još dobro i prošli. Snagu Zdravkovih mišića na svojoj je koži osjetio i jedan odavno već bivši gradski dužnosnik. Razlog? Zbog neusklađenosti sa zakonima i propisima odbio je odobriti izgradnju takozvanih Mamićevih nebodera. Na sjednicu poglavarstva, kad se je trebalo razgovarati o dodjeli zemljišta na toj lokaciji Mamiću, ja sam trebao donesti materijal za Vlastu Pavić, gradonačelnicu. Donio sam materijal i onda mi njena tajnica je rekla nek uđem u njenu sobu. Ušao sam u sobu, ostao sam iznenađen. U toj sobi već sjedi Zdravko Mamić. Miljenko Mesić je branio zakon i nije bio za izdavanje građevinske dozvole, jer po tadašnjem GUP-u tolika izgrađenost, toliki broj katova na toj parceli nije bio moguć. Kad je Mamić čuo negativni stav našeg ureda, skočio je, uzeo svoje štake, odšepecao do gradonačelnice i istrgnuo papir Tamari Petrić iz ruku, podero ga i okrenuo se prema meni. Znam ko je to kriv, sve si ti kriv Mesiću, p***ti materina, ja ću se s tobom obračunati, kojim pravom ti meni zabranjuješ, i sa štakom je navalio na mene i udario me po glavi. Nezapamćeno je u povijesti uređenih gradova i država da jedan kvazi poduzetnik dođe u gradski ured i praktički potrga ruke pročelniku gradskog ureda. Gradonačelnica je gledala šta se događa, tamo je bio tanjur od Ede Murtića, umjetničko djelo. Joj, nemoj Mamiću, nemoj samo to djelo, nemoj. Ja sam trčao oko stola, sad sam vidio odnio vrag šalu, nema druge, nego sam morao primiti ovu jednu štaku šta je pala dolje, ako me zbilja dohvati, da se imam s čim braniti. Nije daleko od toga da ćete možda na svojim naslovnicama imati jedanput moje mrtvo tijelo. Ja sam se baš taj dan zatekao u zgradi gradskog poglavarstva kad je Srećko Ferenčak fizički nasrnuo na Miljenka Mesića, i to sam gledao svojim očima upravo nakon što je Mamić štakom udario Mesića po ruci. Najveći pritisak koji sam imao sam od tajnika tadašnje moje političke stranke HNS-a, od
Ferenčaka. Njegovi ljudi u gradu su nedvojbeno Srećko Ferenčak i Milan Bandić, to nema nikakve dvojbe i to je jedan trio fantastikus, kako sam ih ja tada zvao. Ovaj slučaj je na hrvatskim sudovima otišao u zastaru. Mesić je izašao iz stranke, a Mamić je, nakon što je ishodio dozvolu, nastavio ugodnu suradnju s gradskim vlastima. Sjetimo se recimo famoznih Mamićevih nebodera u Lučićevoj ulici, kada mu je grad, da bi mogao uopće formirati parcelu, prodao 2003. godine sa 200 eura kvadrat zemljišta. Kad je on formirao parcelu i nezakonito dobio građevinsku dozvolu, onda je on sljedeće godine dio od te parcele prodao gradu za proširenje ulice za 1200 eura. I samo na razlici te cijene Mamić je tada zaradio oko 20 milijuna kuna, nešto više, nešto sitno više nego što je iznosila građevinska dozvola, komunalni doprinos za njegove nebode. I ja dobro znam da je moj kraj blizu. Mesić nije jedini na kojeg je Maminjo nekažnjeno nasrnuo. Stjecajem okolnosti, incident Mamićevog pogrešno parkiranog Jaguara nedaleko Croatia Airlinesovog predstavništva su snimili kamermani s te televizije i emitirali u program. Posljedica nije bila ništa. Čak ni činjenica da je u jednom trenutku bio napadnut policajac ne znači ništa. U normalnoj državi takav čovjek, osim što će biti javno osuđen od medija i za vijeke vjekova biti sahranjen, jer je to udar na državu, policajac je simbol države, on nije dobio gotovo nikakve sankcije za taj čin koji je morbidan za to što je napravio. Ja bi mu takvu šljagu zavalio da se ne bi oporavio. Na jednoj utakmici išamarao glavnog tajnika Nogometnog saveza Hrvatske, pokojnoga gospodina Jurića, i da je bio doživotno kažnjen izbacivanjem iz nogometa, koga je pomilovao, rehabilitirao, vratio, ja nikad to nisam istraživao. I onda u čorku 15 dana za njega, onda drugoga, pa opet u čorku 15 dana i tako dalje. Tek kada je uzeo vrijeđati jednog ministra, tada je izazvao nekakav ozbiljniji efekt. Desetljetno miješanje privatnog i javnog, interesa i novca dovelo je do mnogobrojnih optužbi na račun Dinama i Zdravka Mamića. Sve je iz simpatije okrenuo u antipatiju i sve što se događa oko Dinama danas to je priča sve o nekom Dinamu kojeg mi nismo poznavali kao djeca. Ali on je savršeni trgovac i on je napravio od Dinama trgovačko, a ne športsko društvo. Mislim da je napravio 23 milijunska transfera. 23. To su izračunali neki novinari, to je 149 milijuna eura. To je vrlo ozbiljan novac, čak i za privredne gigante kakvi su Podravka, ne znam, Končar, bilo koja firma. Pa jer sam to ja rekao, jer sam ja pametan, a vi ste glupi. Postoji mogućnost zloupotrebe pozicije, to je znači da će igrači njegovog sina, ako je on menadžer, određenim igračima će više dobiti minutažu i veću mogućnost prodaje samog igrača. Znači čisti, Dinamo postaje njemu čisti izlog za prodaju daljnjih igrača. A njemu bi bilo bolje da nije u Dinamo, pa šta bi njemu falo da je u agenciji ostao? Klub kao klub se i dalje uglavnom financira iz proračuna grada Zagreba, to jest sredstava iz Zagrebačkog sportskog saveza, a dobrim dijelom i raznim donacijama iz proračuna. Nek će dobiti manje, neko više. Aktualna administracija u 2 godine nije napravila ništa da bi prekinula ove nerazjašnjive tokove novca između Dinama kao udruge građanskog društva i njegovog sportsko-poslovnog pogona. Samo tijekom posljednjih 6 godina grad Zagreb u Dinamo je upucao više od 200 milijuna kuna. No blagonaklonost javnosti i interes za nogomet obrnuto su proporcionalni. Dinamo je do prije 10-15 godina imao ogromnu grupu navijača, simpatizera koji su ga podržavali i samo rad ove uprave kluba je pokazao
Znači njihov posjet je pokazao koliko je malo ljudi ostalo. Igramo prvu utakmicu u grupi Lige prvaka sa Portom. Bili smo u karanteni u Veletini, spuštamo se dolje. Dođemo na Bukovačku, nema nikoga. Sve prazno, mi dolazimo sat i pol prije. Nema pa se, to je grozno. Igrači su cijeli. Jako mislim da bi on dao puno novaca da se riješi pitanje navijača, jer kakav je to klub koji nema navijača? Kakav klub? Po jednima uzoran, po drugima jad i bijeda. Kad gledate organizacijsko uređenje tog kluba danas, možemo pozaviditi puno klubova u Europi. Proizvodi omladinske škole, što je osnovna stvar, temelj opstanka jednog nogometa u ovim uvjetima danas u Hrvatskoj. To je na fantastičnoj razini, dakle Dinamo je u svijetu trenutno jedan od najvećih proizvođača nogometnih talenata. A čim ovakav Mamićev Dinamo pređe granicu, postaje kanta za napucavanje. A doslovce i bukvalno kanta za napucavanje. Ja mislim da je to najgori klub koji je nastupao u Ligi prvaka. Ali da tata sjede na klupu ko plitak potrop. Ili Čiro iz 82. Nakon što je prije gotovo 15 godina Dinamo ugašen kao dioničko društvo, klub djeluje kao neprofitna udruga građana, prije svega građanina Zdravka Mamića. Kada je športsko dioničko društvo Dinamo preuzelo sve obveze prema igračima, prema gradu, prema državi, je to dioničko društvo Dinamo likvidirano, a udruga građana NK Dinamo je opstala i tu udrugu je onda preuzeo Zdravko Mamić. Mi smatramo da je trenutni statut nezakonit jer ne dopušta mogućnost svim članovima kluba da biraju. Trenutno se, znači, uprava kluba bira skupštinare kluba koji onda biraju, skupštinari onda biraju upravu kluba. To je apsolutistička skupština, tu uopće nema dvojbe. To je posloženo tako kako paše Zdravku. Dok je prvostupanjska inspekcija uočila manje nepravilnosti u Mamićevom upravljanju klubom, drugostupanjska je inspekcija prije nekoliko dana utvrdila bitne povrede zakona o udrugama. Stiglo nam je rješenje sportske inspekcije drugostupanjske pri Ministarstvu obrazovanja i športa kojima znači na naš prigovor kažu da je žalba osnovana i vraćaju se na prvostupanjsko, da oni u što hitnijem roku daju rješenje da se u udruzi Dinamo mora uskladiti po članku 6 stavak 3 Zakona o udrugama, te da se moraju u što skorijem roku raspisati izbori, te da svi članovi kluba imaju pravo birati ili biti birani. Onog trenutka kada se to zapravo dogodi, vjerojatno će i oslabiti moć, pravna ta moć Zdravka Mamića. I mučki udaraš s leđa. Ti si jedan bijednik. A kad se on makne, Dinamo, ne znam, ja ne vjerujem da će biti prosječna momčad neka za sredinu tablice. Možda je čak i ispod. Sigurno bi njegov odlazak možda oslabio Dinamo, ali bi okrenuo i promijenio cijelu priču. Volim vas. Riječi su lažne, a djela su istinita. Da, volim vas. Mamić je već ustvrdio da on nije dužan ama baš ništa, a kamoli promijeniti statut. I tako cijela priča ide iz početka. Umoran sam, ja kad na svojoj kolumni u subotu vidim sliku Zdravka Mamića, ja se stresam, se zgrozim. Pa kad će tome kraj? Mislim, kraj meni ili kraj njemu, sasvim sve. On je možda najbolji primjer stanja hrvatskog društva u cjelini. Jedan tipični izdanak, produkt ovog našeg trulog i bolesnog društva. Pljuje po zakonima, pljuje po moralu, pljuje po svemu što ugrožava njegove materijalne interese. I nitko mu ništa za to ne čini. Pa nije problem u Divljaku Mamiću. Pa to je laž.